U novom izdanju emisije Dobrodošli u srce Sarajeva vodimo vas kroz nova festivalska dešavanja. I danas Adisa Herco ima zanimljive goste. Serija Besa postala je ozbiljan domaći hit. Ovom serijom, ali i njenim glumcima, zaluđen je cijeli region. Ja imam tu čast da je moj naredni gost, odnosno gost kojeg ću ja ugostiti ovdje na festivalskom trgu, nekako jedno od najzvučnijih imena ove serije. Nemojte biti skromni, to jeste tako. Arben Bajraktaraj je moj gost. Dobar vam dan, dobrodošli u srce Sarajeva. Dobro vas našao, jako sretan da sam s vama ovdje u srcu Sarajeva. Kako vam se sviđa ovdje u Sarajevu? Znate šta, mislim, ja sam ta generacija 90-ih, ne, što smo malo bili, tako rekoć, malo isključeni iz naše mladosti, ali smo uživali u našu mladosti. Sarajevo je simbol, bih rekao, tih vremena za nas. Tako da sam jako, ja imam i puno prijatelja Sarajlije i Sarajlike. Po cijeloj Evropi smo se sreli. Jako sam sretan da sam tu i s nekoliko njih sam se i našao. Uspjeli ste popiti kafu, pojesti ćevape, pogledati neki film? Iskreno vam reći, sve to, i kafa, i ćevape, a film nisam uspio još, ali hoću. Hoćete večeras još, večeras ste tu. Pređimo na seriju Besa, nekako ste uzdrmali cijeli region, posljednje vrijeme stalno slušamo priče o toj seriji. Vi igrate ulogu najvećeg balkanskog narkobosa. Koliko vam je bilo teško igrati zapravo tu ulogu? Znate šta, mislim, prvo, kao u našoj struci, u našom zanatu, jer gluma je neka vrsta zanata, za nas najvažnije je ne suditi bilo kog lika. Znate, ništa nije sve crno, ništa nije sve bijelo u tom svijetu. Mada jest sunce i jest mesečina, a znate, i mesečina sije. Tako da i Dardan je nešto, ima u njemu nešto jako interesantno zbog toga što taj dramaturški ark kojeg je kreirao Tony Jordan sa Stoiminovom, Mladenovićom i Vukom je bio jako blizak starim antičkim grčkim tragedijima. To sam primijetio u prvom čitanju. I to vas je privuklo, je li, da se ipak odlučite da igrate tu? Da, da. Uz opasnost, uz rizik, uz tveganje, uz to, jesu, da budem iskren, reći da neće me svi reći, izdajico, što radiš ti tamo. Ali sam vidio u tome puno stvari da je moguće čak i sve predrasude koje postoje, to je podneblje predrasudja, mislim, cijela Evropa, Balkan još više, da možemo to na neki način preiskočiti ili čak prevrnuti? Preokrenuti. Preokrenuti, hvala. Ja sam živio dugo u Sloveniji, tako da tu i tam bom malo po slovensku to odgovorio. Odlični ste vi, evo, ja sam nekako jedva jezik prelomila da izgovorim vaše prezime. Kako se u Francuskoj snalaze sa vašim prezimenom i kako se vi snalazite sa njihovim izgovorom? Super, zato prezime Bajraktar, znate što znači Bajraktar? Mislim, to je ništa, mi smo zapravo iz plemena Šala, a mi smo Bajraktaraj od Šale, ne, od Istinića i nekako se i Francuzi su se navikli na to. Kažu, ne uspijevaju nikad izgovarati, ali ja sam htio to čuvati i sve je okej. Evo, kad ste već pokušali da objasnite našim gledalcima prezime, objasnite im i šta znači Besa, za one koji ne znaju, naravno. Dobro. Zapravo, to jest dana reč, ali nije samo to. Zapravo, Besa je zaštita. Znate, u kanonu, kod lek Dugadžinja, koji je u albanskim planinama, u sjevernoj Albaniji, prisutan, osobito i u Kosovu i u sjevernoj Makedoniji, Besa je zapravo ono kad je ti daš, znači, nudiš totalnu zaštitu. Besa je iznad, zapravo iznad i vjere. Možda zbog toga tako barem istoričari, objašnjuju zašto je u Albaniji bilo više Jevreja na kraju Drugog svjetskog rata nego na početku. Jer Besa ne da se rukom ovako, kao u filmu, nego može se, kad uđeš u albanskoj kući, u tim starim planinama, ti si već pod besom, ti si već pod zaštitom. Ako te ubiju oca i brata, možeš oprostiti. I, kako se kaže, vredan je onaj koji oprašta. Ali, ako ti ubiju gosta u kući, znači pod tvojom besom, onda ne možeš opraštati i ako se ne osvetiš, si morao čak napustiti selo, napustiti kuću, otići drugi, pošto si izgubio, mi literalno kažemo, izgubio si Kjuben Fturen, izgubio si facu, znači izgubio si obraz. Ako nemaš obraza, šta si? Šta mi je nekako ostalo najupečatljivije sa snimanja te serije? Neću reći što mi je bilo najteže, evo što mi je bilo najljepše, čega se najradije sjećate? Da vam iskreno kažem cijeli proces. Iz početka samog, kad je Teja Korolija, zahvaljujući njoj, i Igor Ustojimenovoj serija postoji. Način na kojeg mi je nudila ulogu, način na kojeg mi je ubijedila da budem dio. Kako vas je ubijedila? Zapravo, ja sam htio reći ne. I rekla, nemojte mi reći, nemojte mi dati odgovor. Uzela avion, dobili smo se u Parizu i pričali smo 5 dobrih sati. O tome kako možemo sve probleme koji su postojali u scenariju riješiti na način koji da bude vjerodostojan zapravo. Ne ono politički korektan, nego vjerodostojan. I možda jest onda u procesu samom bilo je stvarno fenomenalnih glumaca i glumice koji su kolegi, cijela ekipa zapravo, i kamera, i zvuk, i make-up, i sve, i čak bih rekao lokacije. Ponekad sam rekao, evo, Dadan nije slabo, on je gore u svojoj vili, može uživati, ali ne uživa. Ne uživa zbog onog što je uradio. Evo, sami ste spomenuli te lokacije, zaista je mnogo lokacija na kojim je snimano. Je li upravo to nekako dalo samoj seriji tu zanimljivost, učinilo je bogatijom, boljom? Nije bilo lako sva ta mjesta obići, sve te... U seriji se govori na 7 jezika, je li tako? Koliko je to bilo sve teško? Da, ne toliko koliko si mislimo. Mislim da je bilo teže to prevesti i zaključiti nego sami glumci, jer su glumci, znate, pravo bogatstvo i Bosne i cijelog te Ilirske penansule jeste raznolikost. To je jedna stvar kojom mi svi možemo biti ponosni. A koja vam se zemlja najviše svidjela? Zemlja? Teško pitanje? Ma ne, nije. Mislim, ja sam iz Prokletije. Prokletije su mi najbolje. Mislim, nema tu... Mislim, naravno da sam vezan uz moju djetinjstvo i sve to. Tako da, naravno, te Prokletije, moje planine su mi najbolje. Ali nismo puno snimali tamo u Prokletijima. Mislim da smo snimali malo svugdje zapravo, iskreno reći. Tako da je... Eto, nekako na neki način smo se našli zajedno svi. Na Sarajevo Film Festivalu, odnosno ove godine 28. Sarajevo Film Festivalu, vi ste nominovani za nagradu Glavni glumac. Koliko vam znači nagrada ovog Sarajevskog festivala? Pa, znate šta, mislim, ne, meni znači samo to da je to zapravo zahvala i za cijelu ekipu. Za fenomenalne kolege s kojim sam radio, znači sa Rašom, Milošom, Refetom, Mimom, Dušanom i sve ostalim glumcima. I čak svi u konkurenciji su fenomenalni glumci. Zato jedna nagrada ne pravi jednog glumca boljeg. Može biti slabijeg, pošto možemo dobiti, kako se kaže, kad netko se folira. Na albanskom literalno je povećala se mu glava. Razumite što hoću reći. Ali ne, mislim, onako je simbolično, je lijepo za nas, za cijelu ekipu. Pošto Besa ima 7 nominacija i nadam se da će biti prava fešta za sve nas. Obišli ste mnoge svjetske festivale. Kako vam se čini ovaj sarajevski? Ima svoj identitet, svoj štimung. Relaksiran je. Naravno, sam srećom bio i u Kanu, Berlinu i Veneciji. Ali nekako što je divno ovdje vidjeti kako sami građani su dihnu uz festival. I to je stvarno prelijepo osjetiti i gledati i osjetiti. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme i govorili za našu televiziju. Ja vam želim mnogo sreće i nadam se da će serija Besa dobiti sve nagrade za koje je i nominovana. Hvala vam i sve najbolje i najljepše vam želim. I svakako vjerujem da se vidimo i naredne godine.